Nedavno u Karaševu zajedništvo Hrvata u Rumunjskoj srdačno dočekao Hrvatsko kulturno društvo Franje Glavinić iz Rovinja, koji predstavlja glazbenu baštinu istarskog kraja. Profesor Milja Radan poželio dobrodošlicu gostima iz Rovinja. I naših predaka i u naši koji sada živimo, mi vam želimo još jedanput dobro nam došli. Istra je bijeli kamen i kod nas ima dosta bijeloga kamena, tako da po tome valjda imamo i neke sličnosti. I razume se ona najdraža nama sličnost, da smo svi Hrvati. Nakon govora profesora Milje Radana uzeo riječ predsjednik Hrvatskog kulturnog društva Branimir Crljenko, koji se zahvalio izrazima poštovanja i divljenja što su Hrvati u Rumunjskoj sačuvali toliko stoljeća jezik, tradiciju i kulturu. Dakle, da se zahvalim i s izrazima poštovanja i divljenja što su ti ljudi unatoč svim povijesnim nedaćama i pokidanim vezama sa zemljom podrijetla sačuvali svijest o pripadnosti i što su spremni i dalje čuvati svijest o svojim hrvatskim korijevima. Kulturno društvo iz Rovinja jednom godišnje nastupa izvan Hrvatske u posjetu zajednicama Hrvata koji žive u drugim zemljama, i to u Austriji, Mađarskoj, Italiji, zajednica Hrvata u Srbiji i Rumunjskoj. Više o tome rekao nam je u intervjuu predsjednik Kulturnog društva Branimir Crljenko o nastupima na domaćoj i međunarodnoj glazbenoj sceni. Hrvatsko kulturno društvo Franje Glavinića djeluje u Rovinju od početaka demokratskih promjena. Bilo je to u studenomu 1990. godine kad smo bili prvi put slobodni da osnujemo jedno društvo sa hrvatskim pridjevkom u svom naslovu u Rovinju. U Istri, u prostoru koji je više etnički, multinacionalan i dvojezičan kad je riječ baš o samom Rovinju, jer tamo je značajan broj pripadnika talijanske manjine. Dakle, Hrvatsko kulturno društvo Franjo Glavinić je popunilo jednu prazninu u kulturnom prostoru Rovinja i Rovinjštine. Svojim smo aktivnostima naravno bili i u prostorima izvan Istre, izvan Rovinja i Rovinjštine. Posjetili smo druge prostore Hrvatske, Bosne, Crnu Goru, Boku, ali smo zbog činjenice da živimo na prostoru na kome se najbolje može vidjeti kako Hrvatska kao domovina svojim manjinama osigurava visoke standarde zaštite, mi smo imali od samih početaka ideju da osnujemo i jednu aktivnost koja bi uspostavljala veze s našim manjinama, prije svega u zemljama našeg okruženja, u susjedstvu, ali i u drugim prostorima u kojima živi naš dobrim dijelom raseljeni narod. Ne treba naime zaboraviti da smo nakon Židova i Iraca mi najraseljeniji. Od naših nastupa u inozemstvu posebno bih istaknuo naš nastup u Veroni za vrijeme smotre tamošnjih pjevačkih zborova, kada smo pjevali zajedno sa pjevačkim zborom Vele Luke na Korčuli, koji je te godine bio prvak, koji je pobjedio. Dakle, pjevali smo u Veronskoj areni, a s njima zajedno smo pjevali u crkvi u nekoliko navrata Sant'Anna de Alfaedo, to je nešto par kilometara iznad Verone. To bi recimo bilo najuspješnije naše gostovanje u inozemstvu, gostovanje na jednoj međunarodnoj glazbenoj sceni. Tijekom boravka gosti su nastupili u Klokotiću i Karaševu. Zbor njeguje pjesme iz svih krajeva Hrvatske i pjevali su domoljubne pjesme i svjetovne kompozicije pod dirigentnom palicom Irene Turković.